Na današnji dan prije 21 godinu Hrvatski sabor donio je povijesnu odluku. Pokretanju postupka razdruživanja od ostalih jugoslavenskih republika prethodila je odluka građana iskazana na referendumu održanom 19. svibnja 1991. godine, kada je više od 94% građana podržalo suverenost i samostalnost Hrvatske i izlazak iz Jugoslavije. Stoga na zajedničkoj sjednici sva tri saborska vijeća 25. lipnja 1991. sabor donosi ustavnu odluku o suverenosti i samostalnosti Republike Hrvatske. Ona se danas slavi kao Dan državnosti. Na današnji dan doista je sve počelo. Raskinuli smo ugovor sa bivšim jugoslovenskim republikama. Hrvatska je de facto počela postajati samostalna, neovisna, samo nažalost poslije su došle velike žrtve i doista je sloboda imala jako veliku, veliku cijenu. Iz tog razloga uvijek se trebamo sjećati ovog dana, trebalo i hrabrosti, i mudrosti, i odlučnosti u stvari da se donese jedna takva odluka kakva je bila ova. Predstavnici Brodsko-posavske županije, grada Slavonskog Broda, policije, braniteljskih udruga, političkih stranaka, ali i roditelji poginulih branitelja položili su vijence i upalili svijeće kod središnjeg križa na gradskom groblju. Hrvatska je platila visoku cijenu neovisnosti, no tjedan dana prije godišnjice pristupanja Europskoj uniji može se reći kako je cilj ostvaren. Da živimo u slobodnoj demokratskoj državi, u državi gdje će svi ljudi imati jednaka prava, gdje će biti doista demokracija, gdje će svako moći reći svoje mišljenje, gdje će biti različitih političkih opcija, ili to je sloboda mišljenja i zato smo se borili, to je isto u redu. Ali evo, kao krajnji cilj, kao neki bolji život, mi smo se vidjeli u Europskoj uniji, to smo ostvarili. Sad je na nama da gradimo još ljepšu budućnost i bez obzira kako su teška vremena, ono što nas drži, to su doista žrtve svih tih ljudi koji su svoj život ugradili u temelje naše države. I njihova uloga nikada ne smije i neće biti zaboravljena, jer neovisnost nismo dobili na poklon.